A opatijski vatrogasci dobili su pojačanje kada je riječ o intervencijama gdje treba brzo reagirati i u ruševinama pronaći ljude. Elmo, Rajn i Ruby su prvi vatrogasni spasilački psi u Hrvatskoj. Dvije belgijske ovčarke i labrador svakodnevno obavljaju treninge sa svojim vlasnicima na poligonu vatrogasne zajednice Primorsko-goranske županije u Šapjanama. Ovako izgleda uspješan pronalazak čovjeka ispod ruševina. U današnje vrijeme vatrogasci imaju više nekih drugih intervencija, a manje požara. Znači, bilo da dođe do rušenja objekta uslijed potresa, uslijed eksplozije, vatrogasci moraju izaći na teren i pronaći zatrpane osobe. Od današnje tehnike jedino je sofisticiraniji pseći njuh. Prije 2 godine pokrenuta je sekcija za spasilačkim psima. U Europi je to već uobičajena praksa gdje svaki veći grad ima svoje spasilačke pse. Pas može pristupiti ispitu sa 18 mjeseci. Elmo i Rajn su svoj ispit već položili. Ruby još premlada uopće da bi izašla na ispit. Pripremamo se za 5. mjesec. Tada bi trebali to i riješiti. Psi sa vlasnicima treniraju na vatrogasnom poligonu u Šapjanama. Već su bili u svojoj prvoj akciji. Ove godine smo bili u jednoj početnoj akciji na poziv vatrogasne postrojbe grada Rijeke za nestalom osobom na području Rijeke. Hvala Bogu, osoba je sretno nađena na drugom kraju Hrvatske, što mi smatramo velikim uspjehom jer više volimo da smo izašli makar samo na vježbu nego na intervenciju. Sve je igra. Igra je temelj za motivaciju. Kroz igru Elmo, Ruby i Rajn najviše uče, a igra je svaki dan. Pa sve radimo na motivaciju, znači kroz igru. Sakrije se neko s njegovom najdražom lopticom ili na hranu, znači uzme hranu sa sobom i njega pustimo uz riječ traži. A njuška je nepogrešiva. Oni su uvijek uspješni jer uvijek primijete ono što čovjek ne. U samom traženju jedan pas se zamjenjuje do 25 ljudi. A zauzvrat traži samo malo ljubavi. Stoj, zid, krug, ne, drugi krug, aj jedan medo, bravo medo!